Bok svima, ja sam Vendi. A ja sam Anja. Dobrodošli u prvo ovogodišnje izdanje emisije Veliki i mali. U današnjoj emisiji saznajte kako izgleda Zlatarovo zlato u interpretaciji omiljenog i višestruko nagrađivanog umjetnika Zdenka Bašića, ali i kako su mali Zaprešićani dočekali novu godinu na trgu Ivana Pavla II. Posjetili smo i dvor Veliki Tabor gdje se održala zimska muzejsko-edukativna radionica, a upoznali smo i najbolje tenisače ovogodišnjeg božićnog turnira za djecu u organizaciji Tenis centra Zaprešić. Za kraj smo vam pripremile par savjeta i fantastičnih filmskih preporuka. Ostanite s nama! U Zaprešiću je organiziran i dječji doček nove godine, odnosno doček male nove godine, i to 30. prosinca. Za najmlađe je pripremljen bogat program, a svi okupljeni mogli su uživati i u prigodnom vatrometu. 5, 4, 3, 2, 1, 0! Je! Sveta mala nova godina! Klub za najmlađe počinje! Čestitajte! 28 sati prije svih ostalih, zaprešićki su mališani dočekali novu godinu. Uz veliki vatromet, pjesmu, ples i igru, slavilo se dok roditelji nisu rekli da je dosta. Ova mala dječja nova godina dočekana je s velikim veseljem i novogodišnjim željama. Da budem puno bolja u školi, puno bolja. Da nađem puno novih prijatelja i tako. A kako ti je bila 2018? Dobra. Bilo je dobro, ali bilo je loših stvari. Po svemu tako. Mislim, bilo je dobrih stvari, bilo je loših, ali ono, ne želim je se sjećati većinom. Je li ima nekakva novogodišnja odluka koju ćeš donijeti, koju si donijela, jel, za 2019? Smršavite. Pa bilo je sutra super godina 2018 i hoću samo da budem s mojim prijateljicama još. A imate li vi neku posebnu želju za, evo, svoju djecu, na primjer? Da let potraje. Treći je ovo doček za najmlađe na trgu Ivana Pavla II. U Zaprešiću, a sve kako njihovo slavlje ne bi bilo u sjeni odraslih. Neka i oni imaju svoju novu godinu, jedna mala nova godina za njih. Znaš kakvi su roditelji, nekako to drže za sebe, malo si popiju, a klinci imaju svoju novu godinu. Šta smo pripremili? Ples, zabavu, dječje igre, koji svake godine ludilo. Evo vidim da su tu i maskote, koliko su djeca oduševljene? Jako. Mini ona svi poznanje. On je zločisti lik i njega se morate čuvati. Ovo je novi lik, ovo je Vatrić, ovo je premijerno danas pokazan. Minion Vatrić kao i cijeli program svidjeli su se i mladima, a i onim nešto starijima. Klizanje, naravno. Tu sam sa roditeljima, zato moram biti ovdje. I sestra mi je sad malo prije plesala, pa moram tu biti, tako da. A kako ti se sviđa? Pa, dobro. Što ti je možda najbolje od svega ovog programa? Od svega ovog? Što sam sa najboljim prijateljima. Klizanje mi se jako sviđa. I sviđa mi se poneke pjesme. Pa sad, mislim, veselim se vatrometu i fora ovo kaj ima za klince, mene to još zanima, ono, vidiš ljude u kostimu, tako. Pa novu godinu slavimo, tak, s mojim sestričnom tu. Daj mi reci, kako ti se sviđa program, što ste sve radili, što ste sve vidjela večera? Tek smo malo prije došli, ali sviđa mi se ovo što radi s djecima. Pa u redu, znači djeca moraju nešto imati, bili smo i prošle godine na vatrometu i okej. Okay. Što mislite o programu, što vam je možda najbolji dio? Pa nekako je njima najbolji led još uvijek, a sad vidjet ćemo, mislim, ovi nastupi su super da se djeca imaju i pokazati i sve ostalo. I kao šećer na kraju svih nastupa, pjesme, plesa i fritula, vatromet koji je trajao gotovo 10 minuta oduševio je male Zaprešićane. Iako je riječ o maloj novoj godini, što se vatrometa u Zaprešiću tiče, nadmašila je pravi doček 31.12. Ovo je najbolji vatromet svih vremena. Putevima Veronike Desiničke. Naziv je to muzejsko-edukativne radionice održane u dvoru Veliki Tabor. Djeca su se upoznala s blagom koje krije tajnovita kapela Svetog Ivana u Ivaniću Miljanskom i izradila su skice za fotografske kulise na temu Veronike Desiničke, Fridrika Serijskog i njihovog sina Ivana, ali i odigrali kviz te kreirali sadržaj buduće radijske emisije. Njihove dojmove donosimo u nastavku. Već treću godinu zaredom, dvor Veliki Tabor, osnovna škola Đure Prejca i područna škola Vinagora organiziraju zimske muzejsko-edukativne radionice za darovite, talentirane i motivirane učenike.
Na ovogodišnjim radionicama mališani su otkrivali detalje kapele Svetog Ivana, ali i nešto više o legendi Veronike Desiničke. Pa ova radionica je veoma zanimljiva i naučio sam mnogo zanimljivosti iz povijesti. Poput kojih? O Veroniki Desiničkoj. O Veroniki Desiničkoj, kako je umrla. Jer je gurno grao. I kako se zaljubila u Hermana. Meni se najviše dopalo sad radjenje plakata i što sam bio na prošloj kameri. I sad radimo plakat jedan i to je dosta dobro. O čemu je plakat? O nešto o Veroniki Desinić i pitanja. Kvizove, radimo plakate, zabavljamo se, učimo o Veroniki i Fridrihu. Voliš li inače povijest? Pa, volim. Pogotovo ovako kroz radionicu? Da. A jel voliš povijest? Malo. Malo, ovako kroz radionice? Volim kroz radionice, volim povijest. Najprije su doznali o tome što je kapela Svetog Ivana, kako ona izgleda. Neka od ove djece su bila na jesen, kad smo obilježavali dane Europske baštine, upravo na pikniku kod kapele Svetog Ivana, pa su se mogli uvjeriti i na terenu kako to izgleda. A danas smo ih još dodatno podučili. Pokazali smo im koje su to vrijednosti kapele, zašto su te kasnogotičke slike, oslik zidni, zbog čega je vrijedan, što on uopće prikazuje, kako je to povezano sa Veronikom i sa Fridrikom. I sada kad su naučili neke osnovne pojmove, dobili su zadatke, dobili su listiće na kojima su ti pojmovi još dodatno potencirani i sada iz tih pojmova zapravo rade plakate. Podijeljeni su tri skupine, jedna skupina su Veronike, jedna su Ivani, a treća skupina su Fridrihi i oni naprosto kroz te tri skupine onda će jedni druge podučavati onome što je važno. Da su radionice uspješne, svjedoče i nagrade, koje su klinci dobili za projekt Zagorska ruža, koji je zapravo polusatna dječja radijska emisija. Projekt nam se zvao Zagorska ruža i bili smo na državnom i školskom natjecanju i osvojili smo nagrade. A kakve nagrade ste osvojili? Pa bili smo najbolje i... Kako je to natjecanje bilo? Govorili smo Zagorska ruža, se je zvao projekt i govorili smo kako smo mi proučavali Veroniku i istraživali. Bili smo na natjecanju svake godine nakon ovih zimskih radionica gdje sudjeluju talentirani i daroviti učenici pod pokriviteljstvom Krapinsko-Zagorske županije. Osmislimo jedan projekt koji je vezan uz Dvor Veliki Tabor. Prije dvije godine smo osmislili projekt Zagorska ruža. Govori zapravo o Veronici Desiničkoj. S učenicima smo učili o njezinom životu i o načinu koja je uloga žene bila tada kada je Veronika živjela. Svidjelo se to i županijskoj i državnoj komisiji, način na koji promišljamo i na koji način stavljamo u interakciju prošlost i sadašnjost, odnosno aktualiziramo teme koje su i danas vrlo značajne za život djece. Organizatorima je u cilju približiti vrijednost materijalne i nematerijalne baštine koju će djeca naslijediti i to na način koji im je najzabavniji. To je zimska radionica za djecu koja su zainteresirana, talentirana, koja žele znati više. Zimske radionice u Dvoru Veliki Tabor organiziramo zajedno sa osnovnom školom Đuro Prec iz Desinića i područnom školom Vilagora već treću godinu zaredom. I to je jedan odličan spoj na kojem djeca mogu puno toga naučiti, dobro se zabaviti i provesti nekoliko sati za vrijeme zimskih praznika kvalitetno. Ne uče ih učeći na pamet, uče ih povezujući i sa svojim iskustvom. Nastojimo organizirati učenje u muzeju gdje nije jedno dosadno učenje, najčešće učenici kažu da je dosadno učenje u učionici. Dakle, muzej je jedno prirodno okružje za učenje takvih povijesnih činjenica. Organiziramo radionice kako bismo ih poučili i timskom radu i suradničkom učenju, a također osmislimo i neke aktivnosti koje su interaktivnog karaktera. Tako da, eto, djeca i na taj način mogu posvijestiti sebi da povijest nije samo nešto što je prošlo, nego da je i aktualno danas. Ovaj projekt dokazuje kako povijest ne mora biti dosadna i da se o njoj može učiti na kreativne i zabavne načine.
Tijekom školskih praznika održan je peti božićni turnir u organizaciji Teniskog centra Zaprešić. Odaziv je bio veći nego proteklih godina, što puno govori o interesu mališana i malo većih mališana za tenis. Kako je bilo i što su nam natjecatelji ispričali, možete vidjeti u prilogu koji slijedi. Ovog ljeta je naša teniska reprezentacija ostvarila veliki uspjeh osvojivši Davis Cup, a taj rezultat sigurno je utjecao na interes mlađe populacije za taj sport. Tome u prilog govori veliki odaziv djece na božićni teniski turnir u Zaprešiću. Ovisno o sportu, ako je tenis aktualan, znači imamo Davis Cup pobjednike, automatski djeca se upisuju na tenis. Kad imamo nogometaše, djeca odu na nogomet, ali mi svake godine bez nekakvih rezultata koji nemaju veze sa samim klubom, imamo nekakav rast broja djece u školi tenisa i ajmo reći da je ta brojka sad već na nekakvom zavidnom nivou. Božićni turnir održava se petu godinu zaredom, a pokrenut je kako bi sva djeca koja treniraju u Teniskom centru Zaprešić imala priliku zaigrat pravi turnir. I onda smo došli na ideju da bi mogli napraviti interni turnir koji sad već petu godinu se održava za vrijeme božićnih blagdana, odnosno za vrijeme školskih praznika, i svake godine taj broj djece raste i vidim da djeca su zadovoljna i u biti jedva čekaju opet sljedeću godinu da se taj turnir ponovo igra. Pitali smo trenera Petra Vidjeli u kojem djetetu talent kojeg je vidio za vrijeme treniranja Borne Ćorića. Ma ima talenta, da, mislim strahovito velikog potencijala, ali je nezgodno u ovoj fazi pričat, on bi mogao biti ili ta curka bi mogla biti, tako da potencijala ima, a u biti sad hrpa stvari ovisi o tome da li će se iz tog nešto izroditi ili će ostati na nekakvom rekreativnom ili, ajmo reći, školskom tenisu. Djeca se oblikuju i grade kroz svaki sport, tako ni tenis nije iznimka. Razne emocije dolaze do izražaja bilo u pobjedi ili porazu. Ma mislim, meni ih je super glad, jer onda u biti oni pokazuju onak prave emocije na samom turniru, što mi kroz trening ne možemo vidjeti. I bilo je i suza, i smijeha, i plaća, i uglavnom svega, ali u pravilu onak malo tapšanja po ramenu i pokušavamo da djeca sama tih prvih 20 minuta progrme to sa sobom i onda već drugi tjedan imamo plan šta i kako ćemo kome dati neki savjet ili reći kako da se ponašaju u situaciji kad to nije onako kako bi oni voljeli da bude. Kakvi su dojmovi nakon turnira kao i zašto vole tenis, saznali smo od natjecatelja. Prvo je bilo, bio sam četvrto mjesto, prva dva meča odigrao sam dosta dobro, treći meč nisam igrao najbolje. I četvrti meč, imao sam priliku za pobjedu, ali jednostavno nisam uspio. Nadaš li se pobjedi iduće godine? Pa uvijek se nadam da bi. Reci, molim te, što ti najviše voliš u tenisu? Pa backhand. A koji je tvoj igrač, to jest koji ti je igrač uzor? Pa najveći uzor mi je Roger Federer, on jako dobro igra i to je to. Može li prijateljstvo opstati i na terenu, provjerili smo s Leom i Larom. Pa dobro, nije šala, nego igramo da koja pobjedi i jedna drugu bodrimo. Reci mi ti, molim te, koja ti je možda tenisačica ili tenisač uzor? Pa recimo Muguruza. A zašto? Pa ne znam, nekako igram najviše njen stil tenisa. Recite nam, molim vas, koliko dugo trenirate u Teniskom centru Zaprešić? Ja 5 godina. Ja također. I kako vam je tu u klubu? Pa imamo puno prijatelja, zabavno je i idemo na turnire zajedno i družimo se. Meni je super, imam puno treninga, volim kada je grupa, volim kada je solo, sve mi je super. Božićni turnir kao i sama dodjela nagrada prošli su u izrazito pozitivnom raspoloženju. Sklopila su se mnoga prijateljstva, a sva zamjeranja s terena su ostala zaboravljena. S takvim stavom ne sumnjamo da će 2019. biti obojana novim turnirima, backhandima i forehandima. Povodom izdavanja slikovnice pod nazivom Zlatarovo zlato, umjetnik Zdenko Bašić onim najmlađima je u galeriji Klovićevi dvori pričao o legendama grada Zagreba na svoj jedinstven i čaroban način. Dojmove djece donosimo u nastavku. Veliki broj znatiželjnih mališana okupio se u galeriji Klovićevi dvori kako bi nešto više saznali o najnovijoj slikovnici Zdenka Bašića, među čijim se koricama skriva ljubavna priča stara više od 400 godina. Meni je bilo lijepo. Reci mi, šta ti je bilo najdraže? Pa kad ću jahali konje. Zašto baš to?
zato ja obožavam konje. Meni je bilo super. Jeste nešto novo naučili? Naučila sam puno toga. Isto. Super. Kaj ti je bilo najzanimljivije? Pa kad sam gledao priču. Pa mene je na neki način stvarno to iznenadilo. Evo, stvarno nismo niko od nas očekivao toliki ni odaziv, a ni na neki način nas je iznenadilo i to koliko je knjiga zapravo brzo i dobro bila prihvaćena. Zdenko je klincima na sebi svojstven način ispričao stare zagrebačke legende i priče o Zlatarovom zlatu, a sve to u cilju edukacije i pripreme djece za čitanje velikih romana. Ideja iza slakovnice je bila zapravo od izdavača, od Andrije Pečarića i Tanje Komforte, napraviti slikovnicu koja bi bila uvod malcima za nekakvu, znači za veliki roman, a uz to ponuditi zapravo i te nekakve vizure i slike povijesti grada i atmosfere grada kao nekakav originalni kulturni sadržaj turistički. Zašto baš Zlatarovo zlato? Pa Zlatarovo zlato, mislim, evo, meni osobno je nekak i najlogičnije za to. August Šenoa bavio povijesti, znači bavio se baš te strane, istraživao te nekakve tajne grada koje su i tad bile skrivene, ko što su i danas skrivene. I to je stvarno možda na neki način jedna od najzagrebačkih priča. Tiče se i Zagreba, tiče se znači, i atmosfere i zapravo cijelog ovog širijeg područja oko grada. Pa da je snježna, da je crna kraljica puštala otrovne zmije. Djeca znaju da je bitno čitati. Reci, Milina, će čitaš slikovnice i knjige? Ma ne. Zašto ne? Zato jer ne znam čitat. Još uvijek ne znaš čitat. Da budeš naučio? Da. Reci mi, što misliš zašto je bitno da djeca čitaju? Pa zato što da mogu u školi čitat ovo kaj im teta zada. Da znamo čitat i da možemo ići, mislim da znamo čitat lektire i za školu nešto. Da puno toga bolje naučimo, da bolje naučimo čitat. Promocija slikovnice bila je toliko posjećena da je organizirana i drugi put, što samo potvrđuje koliko djeca vole čitati, istraživati i biti znatiželjna. Dragi moji veliki i mali, zakoračili smo u novu godinu, 2019. je počela, vrijeme je za neke nove odluke i možda neke promjene ponašanja. Sigurna sam da uživaš tijekom praznika i da ti je baš lijepo. Puno spavaš, gledaš televiziju i družiš se s ostalim članovima obitelji i prijateljima. No zanima me koliko pažnje posvećaš kućnim ljubimcima. Vjerujem da većina vas ima ili psa, mačku, papigu, zeca ili možda neku drugu životinju. Možda i nemaš, ali već dugo nagovaraš roditelje da nabavite kućnog ljubimca, a možda si baš za Božić dobila malog psa ili mačku. Danas razgovaramo o tome. Jesi li se ikad zapitao kolika je odgovornost imati kućnog ljubimca? Naime, sigurno se voliš maziti ili igrati sa psom ili mačkom. Možda voliš gledati zeca kako skače po dnevnom boravku ili učiti papigu novim riječima. No što je sa šetnjama? Što je sa čišćenjem ili četkanjem kućnog ljubimca? Kolika je obaveza hranjenje kućnog ljubimca ili odlasci kod veterinara? Nadam se da si odgovoran prema tim zadacima, a ukoliko nisi, još stigneš. Zato ti danas i pričam o tome. Kućni ljubimci zahtijevaju puno brige i pažnje, zato je važno da si odgovorna prema njima. Kroz šetnje, hranjenje i vježbanje razvijaš osjećaj odgovornosti i empatije. Jesi li ikada razmišljao o tome da kroz brigu o drugom biću zapravo učiš brinuti i o sebi? Ukoliko ne znaš što trebaš napraviti i kako, svakako pitaj roditelje ili nekog starijeg tko ti je u blizini. Sigurna sam da će ti rado pokazati što trebaš napraviti. Vjerujem da ovo što ću ti sada reći znaš, ali ću ja svejedno naglasiti to. Kućni ljubimac nije igračka. Nije stvar koja će ti dosaditi i s kojom ćeš se jednostavno prestati igrati i spremiti u kutiju u ormaru. Kućni ljubimac je živo biće kojem je potrebna stalna briga i njega. Pa ukoliko ti i tvoji roditelji razmišljate o kućnom ljubimcu, zapitaj se jesi li spreman za takav odnos. Ukoliko već imaš kućnog ljubimca, obrati pažnju koliko mu ili joj vremena posvećuješ.
E sad, znaš i sama da je zaista nedopustivo tući bilo koju životinju, pa tako i kućnog ljubimca, kao i kažnjavati ih na neprimjeren način. Isto tako, prejako grliti, odnosno stiskati kućnog ljubimca nije u redu. Životinja to može shvatiti kao napad na sebe i uzvratiti grebanjem ili ugrizom, a to ne želiš. Zapamti, odnosi se prema svojem kućnom ljubimcu onako kako bi ti htio da se netko odnosi prema tebi. Nikad nije dobro ići u bilo koju krajnost, zar ne? Kad smo kod krajnosti, nemoj davati previše ili premalo hrane svojem kućnom ljubimcu. Ukoliko misliš da će tvoja maca biti sretna s 15 poslastica na dan, varaš se, samo će joj biti zlo. Najbolje bi bilo da se posavjetuješ s roditeljima ili veterinarom koji će ti reći točno koliko hrane je potrebno tvom kućnom ljubimcu. Važno je dogovoriti s roditeljima gdje će boraviti kućni ljubimac. Hoće li pas spavati u hodniku ili u tvojoj sobi, kao i smije li doći na kauč ili ne. Smije li zamorac hodati po cijelom stanu ili samo u tvojoj sobi. Smiješ li macu pustiti na balkon ili ne. To su sve sitnice, ali je zbog dobrog odnosa u domu važno dogovoriti sve te stvari. Imam jednu ideju za kraj ovog druženja. Zašto ne bi napravio dobro djelo? Slušaj me sad pažljivo. Možda bi mogao tijekom praznika napraviti prezentaciju za sat razrednika o tome kako se treba brinuti o kućnim ljubimcima, ali i o životinjama općenito. Možda na taj način potakneš nekog prijatelja u razredu da se počne bolje ponašati prema životinjama, a možda netko počne razmišljati o udomljavanju psa ili mace iz azila za napuštene životinje. U svakom slučaju, sigurno ćeš se zabaviti radeći takvu prezentaciju, a usput ćeš puno naučiti i sebe i druge. Eto, dragi moji, mali i veliki, stigli smo do kraja današnjeg druženja. U svakom slučaju, do idućeg puta budi dobar prema sebi i drugima, ali i kućnim ljubimcima, odnosno svim životinjama. Pusa bok! Dragi moji, stigli smo i do preporuka. Danas za vas imam 3 čarobna filma, 1 animirani i 2 igrana. Ostanite sa mnom. I use magic to tell stories. If you must blink, do it now. About epic battles, warriors and monsters. But I had no idea. My stories were actually true. Kubo. We've been looking for you for so long. Pametan i dobrodušan dječak Kubo živi skromnim seoskim životom u kojem se predano brine za svoju majku. U jednom se trenutku pojavljuje duh iz prošlosti s namjerom da provede dugo planiranu osvetu. Kako bi spasio svoju obitelj i otkrio misteriju o svome ocu, Kubov opstanak počiva na pronalaženju čarobnog oklopa koji je nekada nosio njegov otac, najveći samuraj kojeg je svijet ikada poznavao. I'm going to tell you a story about a boy who would never grow up. About the pirate who wished to catch him. About the island where fairies roamed. But this isn't the story you've heard before. Because sometimes friends begin as enemies and enemies begin as friends. Sometimes to truly understand how things end, we must first know how they begin. Petar je nestašan 12-godišnji dječak s neukrotivom buntovničkom crtom. Ali u pustom londonskom sirotištu gdje je živio čitav život, te osobine baš i nisu na cijeni. Tada jedne nevjerojatne noći Petar bude odmavljen iz sirotišta i prenesen u fantastičan svijet gusara, ratnika i vila, zvan Nigdjezemska. Ondje pronalazi iznenađujuće avanture i vodi borbe na život i smrt, dok pokušava otkriti tajnu svoje majke koja ga je tako davno ostavila u sirotištu, kao i svoje pravo mjesto u ovoj čarobnoj zemlji. Udružen s ratnicom Tiger Lily i novim prijateljem po imenu James Hook, Petar mora pobijediti okrutnog gusara Crnobradog da spasi Nigdjezemsku i otkrije svoju pravu sudbinu. Da postane junak koji će zauvijek biti poznat kao Peter Pan. So you've been off filling the children's heads with stuff and nonsense. You've forgotten what it's like to be a child. U Disneyevom povratku Mary Poppins, Emily Blunt glumi savršenu dadilju s jedinstvenim čarobnim vještinama, koja čak i rutinski zadatak može pretvoriti u nezaboravnu fantastičnu avanturu. U ovom najnovijem nastavku koji posjeduje svjež senzibilitet, ali slavi duh originala, Mary Poppins vraća se kako bi pomogla nove generacije obitelji Banks ponovno pronaći radost i čudo nakon gubitka voljene osobe. Zagonetnoj dadelji pridružuje se i njen prijatelj Jack, kojeg glumi Lin-Manuel Miranda. Bilo je to sve za danas.
Nadamo se da ste uživali i naučili nešto novo. Pratite nas na našem webu i Facebook stranici. Šaljite nam prijedloge, upite za teme koje biste voljeli vidjeti u emisiji. Vidimo se ponovno za 2 tjedna. I ne zaboravite, mali možda ne znaju puno o svijetu velikih, ali ipak mogu puno naučiti od malih. Bok! Bok.